أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. U jednom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori praktične savjete muslimanima o tome kako da postignu rahatluk, sreću i uspjeh na ovome svijetu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: "Iqtanim khamsa qabla khams." Iskoristi pet stvari prije drugih pet. "Shababaka qabla haramik." Iskoristi svoju mladost prije svoje starosti. "Wasihhataka qabla saqamik." Iskoristi svoje zdravlje prije svoje bolesti. Waghinaka qabla faqrik. Iskoristi svoje bogatstvo prije svog siromaštva. Wafaragaka qabla shughlik. Iskoristi svoje slobodno vrijeme prije svoje zauzetosti. Wahayataka qabla mautik. I svoj život prije svoje smrti. Ovaj vjerodostojni hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem govori nam praktične savjete koji se odnose na sve muslimane i sve muslimanke. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u njima podcrtava važnost pet stvari za ostvarivanje sreće na ovome i budućem svijetu. Te stvari su mladost, a njen opozit jeste starost. To jeste da iskoristimo našu mladost u činjenje hajra, u ono što je dobro, u ono čime ćemo obezbijediti prosperitet sebi na ovome i budućem svijetu. Jer od Allahove Đalešanuhu odredbe za svakog insana jeste da prolazi kroz različite faze života. Neminovnost koja slijedi nakon mladosti jeste svakako starost. A starost nije i ne može biti ono što je mladost. U mladosti je čovjek pun snage, elana, volje, mogućnosti, dok je u starosti toga svega daleko manje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje da muslimani iskoriste svoje zdravlje prije svoje bolesti. To jeste da budu spremni na bolest, ali da iskoriste dane svoga zdravlja u činjenje onoga u čemu je dobro na ovome i na budućem svijetu. Jer poznato je da insan kada je bolestan nije u stanju da čini brojne stvari. Međutim, ukoliko čovjek bude u zdravlju ustrajava u činjenju nekih ibadeta, čak i kada padne u stanje bolesti, bit će mu upisano kao da je nastavio radi te stvari iz perioda zdravlja. Treća stvar, iskoristi svoje bogatstvo prije svog siromaštva. To jeste, poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje muslimane da vode računa o tome kako sakupljaju, stiču bogatstvo, ali u isto vrijeme da vode računa kako ga troši, u koje svrhe ga troši, kome ga daju i tako dalje. I da budu svjesni da bogatstvo na ovome svijetu nije konstanta, nego je promjenjiva varijabla. Čak šta više, ako ono ne bude prolazno u čovjekovom životu, pa čovjek umre bogat, bez obzira opet će ostati siroma sa svega nekoliko komada platna na sebi, odnosno čefina. Zbog toga nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva da iskoristimo bogatstvo učinjenja dobra sebi, svojoj porodici, svojim bližnjima, ali i daljnjima i cijelom društvu kojem možemo pomoći. Četvrta stvar, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazuje na važan problem slobodnog vremena. To jeste, kaže muslimanima da korisno, svrsishodno iskoriste slobodno vrijeme prije zauzetosti. Jer poznato je da čovjek u svome životu kako ima doba i periode zauzetosti, tako ima doba i periode slobode, odnosno slobodnog vremena. Danas imamo mnogo slučajeva gdje ljudi slobodno u svoje vrijeme uništavaju na najgori mogući način. Poslanik alejhiselatu vesselam savjetuje muslimane da iskoriste slobodno vrijeme učinjenja dobra bilo za ovaj ili budući svijet, jer kada budemo zauzeti nećemo biti u stanju to da činimo. I zadnja stvar kojom se na neki način sumira sve unaprijed kazano jeste: poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje nas da iskoristimo život prije smrti. To jeste da budemo svjesni naše vlastite smrtnosti, da očekujemo našu smrt, da se za nju aktivno spremamo, ali u isto vrijeme da živimo aktivan, radostan, plodonosan život dokle god smo na ovome svijetu. To jeste da iskoristimo dane i godine našeg boravka na ovome svijetu
trudeći se da postignemo svaki hajr ovoga i ako Bog da budućeg svijeta. Da vas Allah uzvišani nagradi. Do sljedećeg videa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.